Svečana sjednica Splitskog gradskog vijeća u povodu proslave blagdana Svetog Duje i Dana grada Splita održana je u zgradi Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu. U statutu grada Splita iz 1312. godine piše: svatko mora blagdan Svetoga Dujma slaviti. Isto tako neka je dopušteno svakome tko hoće doći za tu svetkovinu grad Split da može pristupiti slobodno i sigurno 3 dana prije i na sam blagdan i 3 dana poslije tog blagdana i da može ostati i boraviti u samom gradu bez ikakve kazne i globe. Kako i nalaže splitski statut iz 1312. godine, 3 dana uoči blagdana Svetog Duje, u Splitu je bilo svečano. I to na sjednici kojoj je, za razliku od gradonačelnika Željka Keruma, uz brojne druge goste nazočio i ministar uprave Arsen Bauk. Na samom početku svečane sjednice okupljenima se u ime 25 gradskih vijećnika obratila predsjednica gradskog vijeća Nevenka Bečić, koja je ovom prigodom pohvalila rad svojih kolega. Bilo je situacija onako na izgled bezizlaznih situacija u kojima su kolegice ili kolege, izražavajući svoje stavove, svoje mišljenja i iznoseći prijedloge, radili isključivo i jedino s jednim ciljem, a to je interes građana grada Splita i interes samog grada. I sve one situacije, a bilo ih je dosta, kada su određene kolegice i kolege znale demonstrativno i napustiti vijećnicu, bile su jedino motivirane s jednim ciljem. Ponavljam, to je interes građana grada Splita i samog grada. Jer svaki vijećnik, obnašajući tu časnu dužnost, radi i radio je, bar ovaj sastav gradskog vijeća, pošteno i savjesno, promičući gospodarske interese ovog grada, kao i radeći na očuvanju socijalnog nivoa za građane ovog grada, a isključivo u svom radu pridržavali smo se Ustava, zakona i statuta. Nepojavljivanje gradonačelnika Keruma na svečanoj sjednici, što se ne pamti u povijesti grada, opravdano je bolešću. Gradonačelnika je opravdao dogradonačelnik Jure Šundov, koji se u svom govoru osvrnuo na sve ono što je gradska vlast učinila tijekom protekle godine, s naglaskom na zapadnu obalu, za što se vezao i na statut iz 1312. godine. Tada je statutom bilo propisano da onaj koji se žali na nečiju gradnju mora u roku od 8 dana dokazati da ona nije u skladu sa propisima. A ako bi se utvrdilo da tu nema ništa protuzakonita, taj koji je podnio prijavu morao je plaćati veliku kaznu i splitskoj komuni i onome kojeg je lažno prijavio. Spominjem to zato jer smo se prije godinu dana u ovo vrijeme pripremali za izgradnju zapadne obale. Vodile su se polemike, treba li ići u taj posao, je li nam to prioritet. Pokušala se zakočiti projekt na razne načine, prijavama i dezinformacijama. Bilo je teško u takvim okolnostima raditi. Sve je išlo sporije nego je trebalo. Pravio se opet slučaj od Splita. A nema danas kod nas ni roka od 8 dana, ni kazne za lažnu prijavu. Okupljenima se uz čestitke i poziv na duhovnu svetkovinu blagdana Svetog Duje obratio i njegov slijednik, monsignor Marin Barišić. Za nas Spličane upravo je svetkovina Svetoga Dujma dan slavlja naše nade, dan koji nam budi svijest da je moguće s obnovljenim čovjekom graditi socijalne i pravedne odnose, uređeniji i ljepši grad, bolje i humanije društvo. Ima nade. Nismo daleko od puta prevladavanja izazova na putu našega odrastanja, jer u slavlju Svetoga Dujma, biskupa i mučenika, vidimo i vrednujemo ono bitno, čovjeka, osobu. Čovjeka smo prepoznali u životima i djelima nagrađenih građana kojima ujedno i čestitam. Čovjeka osjećamo u sebi i vidimo u svojim bližnjima. Podržimo i ohrabrimo ga. Ovo neka bude bogat dar, ovogodišnji Dujmov dar i nagrada nama, nama Splićanima, gostima, pa i svim hodočasnicima. Zato
na dobro vam došla Sudamija. U drugom dijelu svečane sjednice uručene su i skupne osobne te nagrade za životno djelo za 2011. godinu. Skupne nagrade dobili su Radnički nogometni klub Split, Crveni križ gradskog kotara Mertojak, klub dobrovoljnih darivatelja krvi, potom humanitarna udruga Ivan Merc te Splitsko dijabetičko društvo. Osobne nagrade dobili su Jurica Gizdić, Davor Grčić-Gaga te profesor Miroslav Šimunić. Nagrade za životno djelo uručene su Jozi Alebiću, Vinku Bajroviću, Sinti Hansel Bakić, Anti Svarčiću te posthumno Anti Čedi Martiniću. U ime nagrađenih zahvalio se Vinko Bajrović.